Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav. Vrijeme je za Turu kulture. I danas smo za vas pripremili brojne novosti iz svijeta kulture, stoga ostanite s nama i pogledajte. Međunarodni tjedan arhiva. Književna nagrada Mato Lovrak. Promocija knjige Vrt bez ruža. A u intervju tjedna razgovaramo s Ileanom Jurin Bakotić. Arhivi kao kolektivna memorija i čuvari kolektivnog znanja od neizmjerne su važnosti. Upravo zato organizirana je manifestacija Međunarodni tjedan arhiva i to pod sloganom Sačuvajmo baštinu jer arhivi smo svi mi. Slogan manifestacije odabran je povodom 50. obljetnice UNESCO-ve konvencije o zaštiti svjetske kulturne i prirodne baštine te 30. obljetnice Hrvatskoga potpisivanja iste. Sačuvajmo baštinu jer arhivi smo svi mi. Tema je ovogodišnjeg Međunarodnog tjedna arhiva. Slogan manifestacije odabran je povodom 50. obljetnice UNESCO-ve konvencije o zaštiti svjetske kulturne i prirodne baštine te 30. obljetnice Hrvatskoga potpisivanja iste. Središnji događaj bit će 9. lipnja otvorenjem izložbe Kako je Zagreb dobio Anima Fest. Taj Anima Fest, ja se dobro sjećam, 72. godine je utemeljen. Ja sam tada imao 13 godina i bio je utemeljen zapravo fantastičnim rezultatima Zagrebačke škole crtanoga filma, koju su tada predstavljali prvenstveno Dušan Vukotić i Vatroslav Mimica. Sjećate se onih kultnih crtanih filmova, dakle Samca i Surogata. Arhivi kao kolektivna memorija i čuvari kolektivnog znanja od neizmjerne su važnosti, istaknuo je državni tajnik u Ministarstvu kulture i medija. U proteklih nekoliko godina napravljen je značajan iskorak u arhivskoj djelatnosti. Tu u prvom redu mislim naglasiti izradu novog cjelovitog zakona koji je učinio arhivsko gradivo dodatno dostupnim svim korisnicima i zapravo omogućio arhivima da u ovom normativnom dijelu mogu u punini zakoračiti u digitalno doba. Međunarodni dan arhiva obilježava se od 2009. godine, a inicijativa je potekla od bivšeg ravnatelja Hrvatskog državnog arhiva. S odmakom od nekoliko godina, program manifestacije proširio se na cijeli tjedan. Sve institucije uložile su ogroman napor kako bi osmislile program, pojasnila je predsjednica Hrvatskog arhivističkog društva. Mi smo ove godine uspjeli okupiti 22 institucije, s tim da imajte na umu da je državnih arhiva 18. Dakle, uspjeli smo nešto malo proširiti taj krug, nismo još zadovoljni posve tim odazivom, međutim ono što valja napomenuti da su uključene 22 institucije, ali sa 48 programa. Evo moram i taksativno reći jer nam je izuzetno drago kad nam se neko priključi ove godine, to Znanstvena knjižnica iz Zadra, Pismohrana Splitsko-dalmatinske županije i neke osnovne škole. Prošle godine smo imali Pomorski povijesni muzej Hrvatskog primorja u Rijeci i tako dalje. U sustavu državnih arhiva djeluje 18 arhiva i jedan specijalizirani, Hrvatski memorijalni centar Domovinskog rata. Važnu ulogu igraju i ljudi, odnosno stručnjaci u ovoj sferi. Samo čuvati to arhivsko gradivo, a ne imati stručne ljude, ne bismo ni sačuvali, niti mogli dati na korištenje našim korisnicima ono gradivo koje je za njih interesantno. Jer osnovna funkcija arhiva je korištenje gradiva. To je osnovna funkcija arhiva. Dokumentacija je od iznimne važnosti, stoga je primarni cilj Međunarodnog tjedna arhiva približiti njihov značaj široj javnosti. Za književnu nagradu Mato Lovrak 2022. koja se dodjeljuje za najbolji dječji roman objavljen u prethodnoj godini, dostavljeno je 20 naslova. Stručno povjerenstvo imalo je tešku zadaću za odabir najboljega od njih, no ta je titula ipak pripala Ivani Šojat za roman Oblak čvoraka. Nakon Zmajeva koji ne lete, Ivana Šojat mlađoj se populaciji predstavila i romanom Oblak čvoraka, u kojem se poneviše govori o problemima mladih generacija. Taj roman prepoznalo i stručno povjerenstvo Lovrakovih dana kulture i Ivani Šojat dodijelilo nagradu Mato Lovrak za najbolje djelo godine. Prispjelo je 20 djela.
ona naravno koja su tiskana prošle godine. U uži izbor povjerenstvo je, sastav ste već čuli, je izdvojilo neuobičajeno 6 dijela, obično smo 2-3 izdvojili, onda smo se tu malo još dogovarali. To govori dovoljno o kvaliteti zapravo prispjelih dijela. I nakon rasprave koju smo imali, ja bih rekao ovako, za prsa je pobjedio roman Oblak čovaka gospođe Ivane Šojat. Što je zapravo još veći kompliment. Pored dobrih dijela, evo, najbolji biti, to isto je lijepa stvar. Ova nagrada mi izuzetno znači, tim više što sam odrastala na knjigama Mate Lovraka, i čitala i gledala filmove snimljene prema tim knjigama. Znači, to je duboko vezano uz moje djetinjstvo, a djetinjstvo je temelj svih nas. Svi smo mi bili djeca i ono što smo danas je posljedica onog što smo proživljavali kao djeca. I zapravo sve traume koje rješavamo kao odrasle osobe su traume nastale u najranijem dobu. Ja sam, nažalost, dosta kasno počela pisati za mlade. Zahvaljujući mojoj urednici, kojoj sam beskrajno zahvalna zbog toga, koja me nagovorila da se iskušam i na tom polju, što jesam, i shvatila sam koliko je izazovno. Mnogi olako gledaju na književnost za djecu i mlade, a to je beskrajno važna književnost. To je književnost koja će ili ogaditi književnost kod budućih odraslih osoba, ili će ih potaknuti da čitaju. I ako im nudimo lošu književnost, lošu literaturu, ti mladi neće nikada čitati, nego će biti ono kao što moj otac u šali kaže, našli su dlaku u knjizi i više nijednu knjigu neće uzeti u ruke. Zato je ogromna odgovornost na svima koji pišu i objavljuju dječju književnost i književnost za mlade. Meni je beskrajna radost, silno sam ponosna i sretna. Zahvaljujem vam apsolutno svima, zahvaljujem na predivnim riječima. Ovaj roman se doslovno može pročitati u dahu, poručili su iz prosudbenog povjerenstva. Kvaka je, bih ja rekao, u temi. Vršnjačko nasilje. Vršnjačko nasilje koje se u suvremenoj romanesknoj produkciji dodiro, ja bih rekao, rubno, usputno ovako, a to je veliki problem, to manje više svi znamo, jel'i? A evo, autorica Ivana Šojat je posvetila tome čitavu knjigu, dakle to je glavna tema u toj knjizi. Poprište zbivanja je, kao što naslučujete, glavna škola. Jeli? U toj školi je nekoliko njih, ja bih ih nazvao terorista, koji su se udružili, ona je dobro ih imenovala, u čopor. I taj čopor je, dakle, terorizirao, dakle, ostale, na sve moguće načine i u razredu, ne samo verbalno, nego i fizički, i osobito na tim famoznim današnjim našim društvenim mrežama. Jel? Teroriziranje je dolazilo dotle da su im oni, recimo, ti raspršeni, ustrašeni mlaci njihovi kolege u razredu pisali testove. Samo su zamijenili i ovi su prolazili jako dobro i tako dalje. Dakle, oni nisu smogli snage, ova raspršena, dakle, ti poniženi, bih ja rekao, i ustrašeni đaci, da se im suprotstave. E, jedan put je Luciji, koja je glavna junakinja romana, prekipilo, pa je odlučila da to napravi, da se suprotstavi, i to na taj način da se udruži. Udruži, ona je rekla, držat ćemo se zajedno, trebamo se držati zajedno. Ivana Šojat ne podilazi mladom potencijalnom čitaču pomodnim izrazima, pretežito vezanim uz ovaj naš današnji internetski facebookovski svijet. Njezina naracija je uzorno čista, krajnje ekonomizirana, gotovo parataktični strukturirana. Zapravo usklađena je s osnovnom temom dijela, kojom se afirmiraju ljudska dobrota, ljubav, moralna načela. To je dijelo koje se čita u dahu. To nije dijelo sračunato na sviđanje, nego na uozbiljenje. Dijelo koje je pisano za mlade, ali isto tako i za nastavnike, a još više za roditelje. Dijelo koje je na najplemenitiji, što znači na književno-umjetnički način, izvršava svoje poslanje. Dijelo, dakle, koje djeluje. Inače, Lovrakovi dani kulture započeli su igrama družbe Pere Kvržice, na kojima su snage odmirile ekipe 7 hrvatskih osnovnih škola, a veliko finale bilo je održavanje sajma kreativnosti u centru Mato Lovrak. U kratkom vremenu lipovljanska pjesnikinja Željka Uhitil
koja je tu svoju umjetničku ljubav javnosti počela otkrivati ne tako davno, promovirala je svoju drugu zbirku pjesama jednostavnog naziva Vrt bez ruža. Druga zbirka pjesama autorice Željke Uhitil iz Lipovljana javnosti je prvi put predstavljena u njenom mjestu u Lipovljanima u tamošnjoj knjižnici i čitaonici. Promociju je organizirao Lipovljanski ogranak Matice Hrvatske. Knjiga je proizvod mog trogodišnjeg rada. Dakle, to je izbor pjesama koje su nastale u posljednje 3 godine. Inspiraciju nalazim svuda oko sebe. U svakom trenutku, negdje na cesti, nešto me može inspirirati za pjesmu. Obično to brzo, ideju brzo zabilježim, a onda kad stignem, radim na samoj pjesmi. I prva Željkina zbirka pjesama nosila je jednostavan naziv Dozivam sunce, kao što je jednostavnog naziva i njeno drugo pjesničko ostvarenje. Vrt bez ruža, naslov je jedne pjesme koja se nalazi u ovoj zbirci. Ta pjesma je crna poput i ove naslovnice. Međutim, i na samoj naslovnici postoji tračak svjetla koji se probija. Tako i kroz ovu zbirku postoji materija koja osvjetljava život, osjećaje, naša stremljenja. Isto tako ova naslovnica ima na sebi uvele ruže. Na nama je da im damo dovoljno svjetlosti i da ih dobro zalijemo srećom. Nakladnik zbirke pjesama Vrt bez ruže je Lipovljanski ogranak Matice Hrvatske. Ilustracije u zbirci potpisuje Danijela Makoš-Repaja, dok je urednica i lektorica Melita Lenička. Ja sam odabrala iz cijelog njenog opusa 100 pjesama. I evo, one su se našle u ovoj zbirci. Iz cijelog opusa Željkinih pjesama trebalo je odabrati one koje će se naći u Vrtu bez ruža. Bilo je teško, da, jer u raznim fazama Željka drugačije piše, ali smo krenuli onako od nekih intimnih i refleksivnih pjesama, pa smo odabrali zatim neke poetizirane pejzaže, da nije tematski ista. Zatim jedna cjelina se zove Život, tu su sve teme obuhvaćene i nadam se da smo obuhvatili u stvari sve njene teme, ali teško je kad je to velik broj pjesama. Recenzent zbirke pjesama Vrt bez ruže je Siniša Matasović, inače predsjednik Sisačko-moslavačkog ogranka Društva hrvatskih književnika, koji je također nazočio promociji Željkine druge zbirke pjesama. Bilo mi je zbilje zadovoljstvo pogledati, pročitati prije ostalih pjesme, knjigu, iako sam neke čuo već i zadnjih godinu dvije koje nam je i sama čitala. I evo, mogu reći zbilja da sam uživao u knjizi i jedna njezina prepoznatljiva poezija već i vjerujem da će ljudi uživati. Osvrt, evo, da se vidi taj nekakav svakako i pomak u kvaliteti u odnosu na prvu knjigu, iako su relativno bliske vremenski, ali evo, Željka zbilja napreduje, dosta piše zadnjih godina i evo, ono što sam primijetio, da su pjesme pomalo ovako i tugaljive, imaju tu malo nekakvu, ne sve, ali jednu tu nekako i misalnu, osjećajnu tu stranu. Na promociji Vrta bez ruža okupljeni su mogli doznati nešto više o dosadašnjem stvaralačkom radu Željke Uhitil. Čitale su se njene pjesme iz promovirane knjige, a prisutni su mogli uživati i u glazbenim intermecima Danka Tomanića. U vrtu bez ruža. U vrtu bez ruža, gdje mračne sjene ubijaju dan, tamo gdje se cvijeće od srama sakrilo duboko u zemlju, gdje ne pružaju cvjetne glavice više ni skromne proljetnice. U vrtu nad kojim se nadvila sjena pohlepe i zlobe, u tom vrtu još samo čemer buja i izdaja od prokletih prokleta. U vrtu bez ruža još samo bol je beskrajno plodna.
Ansambl narodnih plesova i pjesama Hrvatske Lado nacionalni je folklorni ansambl osnovan 1949. godine i to sa zadaćom i ciljem istraživanja, prikupljanja, umjetničke obrade i scenskog prikazivanja najljepših primjera bogate hrvatske glazbene tradicije. Tu tradiciju njeguju i danas, a za sve ljubitelje Lada pripremili su bogat ljetni program. Što je sve pred njima, otkrila nam je u intervju tjedna ravnateljica ansambla Ileana Jurin-Bakotić. Dobar vam dan i dobro mi došli na ovaj kratak razgovor. Predstavit ćemo program ovogodišnji zapravo vašeg ansambla Lado. Pa što sve posjetitelje i sve ljubitelje zapravo ansambla Lado čeka već danas? Sve ljubitelje tradicijske umjetnosti već danas očekuje prvi plesni cjelovečernji koncert, dakle u ovoj sezoni, i to u 20 sati u Lipiku na bazenima Lipik. Ono po čemu je poznat Lipik je između ostalog što smo prošle godine u isto vrijeme preselili našeg dragog, dakle utemeljitelja ansambla Lado, Zvonimira Ljevakovića, njegovu bistu u Lipik. Stoga nam je iznimno drago. Prošle godine smo imali mogućnost nastupati s vokalno-instrumentalnim programom, no ove godine sve ljubitelje tradicijske umjetnosti u Lipiku očekuje naš cjelovečernji plesni program. Već i u nedjelju pripremate bogat program za sve ljubitelje Lada, ali i ljeto koje je pred vama bit će bogato programima, je li tako? Tako je. Započeli smo zapravo plesnu sezonu, ako smijem napomenuti, međunarodnim nastupom koji smo odgađali dvije godine, i to u Pečahu, u prekrasnom Kodaj centru koji smo održali povodom 30 godina međunarodnog priznanja Republike Hrvatske i uspostave diplomatskih odnosa Republike Hrvatske i Mađarske. Pred prepunom dvoranom Kodaj centra smo otvorili našu plesnu sezonu. U Lipiku danas, ali i u Ivanić-Gradu nas očekuju naši prvi koncerti u Hrvatskoj. Nakon toga imamo koncerte u Trilju, diljem Hrvatske. Ono što bi svakako izdvojila je da ćemo ovo ljeto održati zajedničke koncerte s nacionalnim ansamblom Sjeverne Makedonije Tanicom, i to u Slavonskom Brodu, Zagvozdu i u Splitu, dakle u sklopu Splitskog ljeta. Ono što nas očekuje i ono što će publika naša moći vidjeti jest jedan cjelovečernji plesni program, za razliku od protekle dvije godine kada smo većinom u ljetnoj sezoni nastupali s našim vokalno-instrumentalnim i kombinacijom vokalno-instrumentalnog i plesnog programa. No eto, sretni smo što imamo mogućnost nastupati s ovakvim jednim programom koji će predstaviti najreprezentativnije koreografije u opusu ansambla Lado, i da će publika doći na naše koncerte i uživati. Kada govorimo o programima koji su pred vama, bit ćete i dio jednog velikog projekta koji se zove Iznad Zagreba. Tamo ćete se predstaviti sa nečim potpuno novim, neobičnim, ali gledateljima jako zanimljivim programom. Pa o čemu je riječ? Ansambl Lado se uključio u projekt Iznad Zagreba i ono što nas veseli da ćemo prezentirati naš potpuno novi program, vokalni instrumentalni program Borna Šercera, Džezijana Kroatika i ansambl Lado. To je dakle etno jazz projekt koji je osmislio Borna Šercer, i on je dakle autor cjelokupnog programa. Očekuje nas koncert na Medvedgradu 21. lipnja u 19 sati. Sam projekt smo započeli 2019. godine, izdali smo čak dva singla, a ove godine smo izdali i novi album pod nazivom Untamed, i prvi nastup na otvorenim pozornicama nas očekuje upravo na Medvedgradu, i naravno 21. lipnja ćemo obilježiti i Svjetski dan glazbe. Kada govorimo o tom programu, koliko će sudjelovati ljudi u njemu? U samom programu sudjeluje, dakle, naravno Borna Šercer, glazbenici Džezijane Kroatike, glazbenici ansambla Lado i ukupno 8 naših vokalistica, ladarica ansambla Lado.
Što kažete, kako publika reagira na tu novu, na neki način, vrstu kulture koju zapravo vi baštinite, provodite i na neki način osvještavate ljude na tu neku novu stranu? Prenosite im zapravo ne one tipične vaše inače programe, nego ste uveli totalno nešto novo. Što kažu ljudi na to nešto novo i nešto ne onako u nekom kontinuitetu, nego baš ste ih iznenadili? Premijeru programa Borna Šestić, Džezijana Kroatika i ansambl Lado držali smo u Tvornici kulture i publika je zaista prekrasno reagirala. Ono što je posebno po ovom, u ovom projektu je da je zaista dio tih pjesama, odnosno pjesme su inspirirane hrvatskim mitovima i legendama, nisu obrade tradicijskih napjeva, već posebno nova glazbena djela, čiji je autor Borna Šercar. I ono što je posebno da ansambl Lado kao nacionalni ansambl ima cilj, dakle, štititi bogatu hrvatsku tradicijsku glazbenu i plesnu umjetnost, a ovaj projekt je posebno po tome što čuva od zaborava te naše poznate i manje poznate hrvatske legende i mitove. Imali smo priliku, dakle, objaviti čak i dva video spota upravo koje se nadovezuju na te teme. To su Vještice Skleka i Rozov Zagorje, priča o Veroniki Desinić koja je i ušla na listu zaštićenih kulturnih dobara. Stoga su takvi projekti imaju naravno i jedan edukativni moment, što je za ansambl Lado kao jedini nacionalni profesionalni folklorni ansambl jako bitno. Nije strano ansamblu Lado da koketira sa različitim žanrovima, tako smo imali ove godine mogućnost promovirati 20 godina našeg projekta Lado Elektro. Nadamo se da će i ovaj projekt s Bornom Šecanom doživjeti 20 godina i da ćemo nastaviti razvijati ovaj projekt. Ali prije svega pozivamo sve ljubitelje, dakle, tradicijske umjetnosti i džeza da dođu na Medveda 21. lipnja i uživaju u jednom posebno novom doživljaju. Ja se nadam da će svi uživati i evo, hvala vam na ovom kratkom razgovoru. Vama puno, puno sreće u daljem radu. Hvala. Došli smo do kraja emisije, a s vama novo druženje zakazujemo već za tjedan dana. Budite s nama i tada i srdačan pozdrav!